Katolička crkva ušla je u vazmeno trodnevlje, to su Veliki četvrtak, Veliki petak i Velika subota, a vrhunac svega je Uskrs kojim slavimo pobjedu života nad smrću, naglašava osječki župnik Ivan Jurić. U biti cijeli naš život stremi prema Uskrsu, a i naš život se i sastoji od vazmenoga trodnevlja. Zato to možemo reći da je to i spomen i čin, ali to je trajnost koja je neprestano u svima nama. Veliki četvrtak spomendan je Isusove posljednje večere i ustanovljenja Euharistije i svećaništva, podsjeća velečasni Jurić. Nije prošlost, nego je sadašnjost. Ovo činite meni na spomen. Neprestano se događa u Euharistiji i svetoj misi, koja je vrhunac svakog našeg vjerničkog slavlja, jer bez svete mise mi katolici kažemo nema ništa i sve se nekako događa kod nas u svetoj misi. Veliki petak je kršćanski spomendan Isusove muke i smrti. Nema misnih slavlja i križeva, dan je to posta i razmišljanja o Isusovoj muci za spas čovječanstva. Veliki petak jeste dan tragedije cijeloga čovjeka i čovječanstva, gdje je u jednom trenutku u svojoj zbunjenosti, svojoj krhkosti, slabosti, ranjenosti, čovjek podigao ruku na samoga Boga, Boga koji ga voli, Boga koji ga ljubi i Boga koji ga želi spasiti. Očito da nije do kraja shvatio niti razumio cjelokupnu poruku. Danas to isto biva. Pokazuje nam to i ovaj rat u Ukrajini. Gotovo nedavno i hrvatski narod prošao istu katarzu kao ukrajinski, ali izašao iz nje, i to ne samo hrabrošću, već i molitvom i krunicom oko vrata, podsjeća Jurić, naglašavajući vjeru da se Božjom snagom može pobijediti zlo. I zaista to se dogodilo. Znači, nekako Veliki petak je trajnost u cijelom čovjeku, čovječanstvu, pa i u samima nama koji vapimo Bogu da nas izvede iz našeg vlastitog robstva u koje smo svi skupa ušli. A nema otkupljenja bez križa, to nam svjedoči i govori Veliki petak. Mora se umrijeti da bi se živjelo. Zlo mora pobijediti da bi dobro zaživjelo, to je naša neprestana vjera, tvrdi ovaj osječki župnik. Za Veliku subotu kaže kako je dan mira, spokoja i šutnje. Gdje kršćanin u sebi nosi osjećaj da ipak zlo nema posljednju riječ i da smrt ne može gospodovati ni vladati svijetom, nego da u nama kola život, i to će se očitovati i pokazati u obredima Velike subote, na koje rado idu vjernici, i u zori uskrsnoga jutra, gdje ćemo se radovati uskrsnuću Kristovom. Uskrs nam je jedina nada i glavni putokaz da život nije prolazan, nego vječan, zaključuje velečasni Ivan Jurić.